Ono što se čini, odnosno mislite li vi da će ova situacija sa gospodinom Jelavićem i vašim suprugom vama obilježiti ovu kampanju? I hoće li vam naštetiti toliko da nećete uspjeti možda doći do izražaja ili progurati one teme o kojima ste htjeli govoriti? Ja 3 mjeseca u predsjedničkoj o tome govorim i 5 godina u svom političkom životu. Dakle, od kad sam se počela javno baviti politikom, do tad sam bila samo liječnica. Tako da, ja se nadam da ne. To je ono što vam mogu reći. Ja ću nastaviti voditi svoju kampanju po svim planovima kako sam zacrtala. Sutra idem u Split, danas idem već u Varaždin. Nastavit ću raditi kao i do sada i govoriti o temama za koje mislim da su ključne za većinu u ovoj zemlji i za koje mislim da većina u ovoj zemlji dijeli mišljenje o tome kako bi te stvari trebali izgledati. Jeste li u bilo kojem trenutku kada se ovo počelo događati razmišljali o tome da se povučete, da stavite na prvo mjesto svoju sigurnost ili svoju obitelj, ako ste u tom smislu zabrinuti pa stavite ovo sve iza sebe? Ne. Dakle, potpuno mi je jasno bilo od prvog trenutka da se radi o napadu na mene i na našu stranku i na naš način rada u kojem uvodimo red i ne damo se raznim interesima, evo da tako kažem, partikularnim, ali takva vrsta napada mene ne može osujetiti i kao što smo jučer rekli, kao što je rekla koordinatorica stranke, govoreći ispred cijele naše stranke, svaki pokušaj pritiska bit će javan, sve što ima ikakve elemente koji bi uopće smrduckali na nezakonito, bit će prijavljeno policiji. Jeste li slušali jučerašnju preskonferenciju državne tajnice? Jesam. Poslova koja ne bi otišla na takvu kavu i kaže da Mile Kekin 15 minuta nije otišao sa te kave i da su pričali ko zna čemu i da su se čuli porukama mjesec dana. Jel to daje neko novo svjetlo? Ne, dakle to daje neko novo svjetlo na gospođu iz HDZ-a koja je došla i govorila ispred HDZ-a, dajući svoje interpretacije i zavaravajući javnost da govori ispred institucije. Predsjednik Odbora za nacionalnu sigurnost šalje upit ministru Božinoviću da ga pita da li je državna tajnica dobila podatke o tom individualnom slučaju od policije, pa je o tome tako govorila, što jasno je ne bi smjela, ili je ona govorila kao gospođa iz HDZ-a, svoju interpretaciju iz onog što je čula u javnosti, bacila oko na Dnevnik i tako dalje. Jer ako je ovo drugo, bilo bi pristojno da je rekla javnosti, čujte, ja sad nisam državna tajnica, ja sam sad gospođa iz HDZ-a, što doista i jest. Što se tiče njenih navoda, pa, dakle, ja ju pozivam još jednom da pogleda sve što je rekao, dakle, sve što ona tvrdi, sve je rekao moj suprug kad smo prvi put obavijestili javnost, nadajući se da ćemo tom objavom, prije toga smo bili na policiji, napominjem, gospođa državna tajnica je i to u nekom času, čini mi se, pomiješala, dakle mi smo prvo otišli na policiju, a onda smo dali objavu s kojom smo se nadali da ćemo deeskalirati tu, kako ju mi procjenjujemo, opasnu situaciju. Nakon što smo vidjeli da premijer Plenković odigrava dupli pas s Nikicom Jelavićem, onda nam je postalo jasno da moramo i obavijestiti javnost o tome da smo bili na policiji kako bismo podcrtali ozbiljnost te situacije. Moj suprug je detaljno opisao, dobio je jednu poruku, jednu SMS poruku 5.11., jedan poziv 5.11. jer nije vidio tu poruku, nego je vidio tek nakon poziva, i jedan poziv dan prije nego što je sa gospodinom kontroverznim poduzetnikom, za kojeg je mislio da je nogometaš, jer nikad u životu nije bio u situaciji da dođe netko drugi na sastanak od onog koji je rekao da će doći, završio u tom kafiću. Jeste li vidjeli sinoćnje pisano priopćenje, odnosno odgovore medijima, kada govorimo o gospodinu Jelaviću, kaže da je odgledao cijelu jučerašnju presicu, da vas poziva da kažete pravu istinu, da lažete, a predstavljate se kao moralna vertikala? Gospodin Jelavić svakim svojim istupom
potvrđuje da se radilo o klopci i to je sve što ću reći. Imate li samo neku ideju ko bi otprilike, mislite li da netko drugi stoji iza toga? Je li to povezano s ovim izborima ili možda onima sljedeće godine? I mislite li, da, zapravo tko stoji iza toga? Ja ne znam tko stoji iza toga, mi ne znamo kao stranka tko stoji iza toga. Mi smo usred predsjedničke kampanje i ja sam predsjednička kandidatkinja. Dakle, mislim da svi mogu interpretirati iz toga što mislim da li je to povezano s ovim izborima, ali da li bih ja isključila da je to povezano s izborima koji nam slijede u svibnju, svakako ne bih. Svakako ne bih. Mnoge su se pipe zatvorile. Jučer ste prozvali svoju protukandidatkinju i njezine suradnike da svjesno parazitiraju na sačekuši. Da, to i mislim. Ispričavam se sekundu. Može. Recite kad mogu. Možemo? Nema problema. Da. Smatram da je politička borba više nego ok, pogotovo argumentima i činjenicama. Mislim da u ovakvoj situaciji parazitirati ili se naslađivati, komentirati da je, dakle, nakon što je sve sasvim jasno i očito, komentirati da se tu radilo o dobrovoljnoj kavi i slično, mislim da je potpuno neprimjereno, na što sam i upozorila i pozvala naravno na empatiju, jer mi doista nije jasno kako netko, pa evo iz pozicije majke može tako nastupiti, ali vidimo da su njeni najbliži suradnici nastavili s time. Očito, dakle, smatraju da trebaju koristiti ovu ozbiljnu situaciju za skupljanje neke šake glasova. Ja ih upozoravam, mislim da će im se to obiti o glavu. Izrazili ste bojazan za sigurnost svoje obitelji, hoćete dobiti policijsku zaštitu? Dakle, ja sam vam rekla jučer, ja se ne osjećam jednako sigurno kao prije tjedan dana. Mi to razmatramo, ja i moj suprug, što ćemo dalje napraviti i gledat ćemo kako će se odvijati ova situacija. Hoće li do kraja Mile Kekin istupati u mediji, objasniti ovako u kamere što se dogodilo? Dakle, Mile je napisao sve. Ja vas podsjećam da moj muž, iako je moj muž, iako je javna osoba i bio je javna osoba 20 godina prije nego što sam ja postala javna osoba, on nije političar. To da on podržava našu stranku ili mene osobno je javno poznato, ali to je poznato za mnoge druge ljude. On nije političar. Ovdje se radi o napadu na mene i na našu stranku. I zato ću istupati ja, a također istupat ću ja iz razloga što je doista nužno potrebno da jedan od nas bude koncentriran na našu djecu u ovom času. Hvala puno.